Marijan Škegro iz Širokog Brijega prije 20 godina sa svojom postrojbom, specijalnom policijom Hrvatske Republike Herceg Bosne, ušao je u oslobođeno Jajce. Tada neizmjerna radost, danas ponos, ali i sjeta. Uvijek mi nekako i s ponosom i s tugom dolazim ovdje svake godine. Tako. Kakav je vaš status danas? Pa evo, prije neku godinu uspio sam se zaposliti. Prije godinu dana? Da. Radim u kliničkom bolnicu u centru Mostara. Dotle nisam bio nigdje i većina mojih kolega. Nikakvi ni primanja, ništa? Da. Nažalost, ali eto. Tek sad, kao dolazimo malo na red, nismo mogli doći ni, kako se zove, ni nije nas mogli ovo ni u tunelin zapasti, ni u rudnici, ni... Dragan Rezić, predsjednik Središnjeg odbora specijalne policije Domovinskog rata Herceg Bosne, naglašava kako 20 godina traje borba za rješavanje statusa najtežih stradalnika. Čak se mnogima prava i ukidaju. Osobno meni su prava dobrim dijelom ukinuta. Ja sam ratni vojni invalid 80%. Ranjen sam 5 puta. Ne tražim ništa posebno za sebe, međutim, jadno je kad vidim one koji nisu sposobni sami se o sebi brinuti, da moraju sami skupljati dokumentaciju umjesto da sustav za njih tu dokumentaciju skuplja i da nešto čini za te ljude koji su zbilja dali najviše. Najviše je dao i Zdenko Jurić, predsjednik Udruge specijalne policije Herceg Bosne, koji je bez ruke i noge ostao u Čelebićima u operaciji Zima 94. No u Jajce dođe svakog 13. rujna. Jako mi je drago da sam ovdje i žao mi je što sam ranjen prije, što nisam učestvovao u oslobađanju grada Jajca. Tijekom akcije Maestral, to jest oslobađanja Jajca, na oltar domovine život je položilo 55, a ranjeno je više od 200 hrvatskih branitelja. Njihove žrtve prisjetila se i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, no istaknula je i sljedeće. Drage Hrvatice i Hrvati, dragi stanovnici grada Jajca i Bosne i Hercegovine, vrijeme rata, možemo reći, već je daleko iza nas. No, iz tih dana, upravo sada, kad ste suočeni s ovako ozbiljnim političkim i gospodarskim problemima, potrebno je izvući pouku. Samo čvrsto zajedništvo hrvatskoga naroda osiguralo je vašu opstojnost na ovim prostorima. Danas nam ponovno treba to zajedništvo. No, osim njega, u BiH nam treba i duh europskog zajedništva. Snažnu poruku iz Jajca uputio je i vojni ordinari Bosne i Hercegovine, biskup Tomo Vukšić. Podvukao je kako žrtva onih koji su dali život za oslobođenje Jajca upozorava i na to kako se i danas u nekim dijelovima svijeta nanosi teško fizičko nasilje koje trpe brojni ljudi, a među njima i kršćani u afričkim, bliskoistočnim i azijskim zemljama. Stoga danas dižemo svoj glas protiv svih nepravda, te molimo dobrotu Božju da zaustavi svako nasilje, patnju, progone, nasilne smrti, glad i nesigurnost. Prosvjedujemo i protiv suodgovorne šutnje, a možda i pristanka zapadnih sila koje su mogle spriječiti i zaustaviti fizičko iskorjenjivanje kršćanstva u spomenutim krajevima, zaključio je biskup Tomo Vukšić.